Dok sam služio kao pastor u skupini mladih, nalazio se jedan oštroman mladić, gorljiv za stvari od Boga. Mladi je čovjek vjerno služio i dobrovoljno se javljao za svaki projekt. Išao je na misijska putovanja s nama, svjedočio gotovo svakom koga bi sreo. Tijekom određenog razdoblja svog života provodio je i po 4 sata u molitvi. Mnoge je stvari primio od Gospodina i dijelio s drugima. Ono što bi podijelio uvijek je bilo na blagoslovu. Prepoznao je svoj poziv da služi i želio je postati pastor prije svoje 20. godine. Činio se poput jedne čvrste stijene. Jednom mladić nas je nazvao i rekao da je njegov otac upravo preminuo. Činilo se da je to još uvijek onaj snažni mladi čovjek, no bio je to tek početak. Te je noći nazvao nekoliko svojih prijatelja i rekao im da mu je umro otac. Kad ih je nazvao, oni su plakali. Čudio se kako to da već znaju vijest, no oni to nisu znali. Plakali su zbog jednog od svojih prijatelja koji je bio poginuo u nesreći. U jednom je danu izgubio oca i vrlo dobrog prijatelja. Protresanje je počelo. Bio je zbunjen, frustriran i tup. Činilo se da ga je prisutnost Božja napustila. Mjesec dana kasnije mladić je naišao na nesreću koja se netom prije dogodila. Zaustavio se jer je bio završio tečaj prve pomoći. Oba vozača bili su njegovi dobri prijatelji. Dvoje ljudi umrlo mu je na rukama dok im je pružao prvu pomoć. Moj mladi prijatelj dosegnuo svoj prag izdržljivosti. Proveo je 3 sata u šumi moleći se i vapeći pred Bogom. Gdje si? Rekao si da ćeš biti moj tješitelj, a utjehe nema. Činilo se kao da mu je Bog okrenuo leđa. A zapravo dogodilo se to da ga je prvi put napustila njegova snaga. Naljutio se. Naljutio se na Boga. Zašto je to dopustio? Nije se ljutio na svog pastora, obitelji ili mene. Ne, ljutio se na Boga. Frustracija ga je potpuno obuzela. Boga je napustio kad mu je najviše trebao. Bože, služio sam ti i odrekao se mnogih stvari da bih te slijedio, molio je, a sad si me napustio. Vjerovao je da mu Bog nešto duguje zbog onoga zbog čega se odrekao da bi mu služio. Mnogi su ljudi doživjeli povrede i razočaranja koja su manje ili više ekstremnija od ovih. Mnogi se naljute na Boga, vjeruju da je Bog trebao uzeti u obzir sve što su za njega učinili. Služimo iz pogrešnih razloga. Ne smijemo služiti Bogu zbog onoga što On može učiniti, već radije zbog onoga što je On učinio za nas i zbog toga tko On jest. Oni koji su povrijeđeni zapravo ne razumiju koliko nas je Bog već zadužio time što nas je oslobodio. Zaboravljaju od kakve ih je smrti oslobodio. Gledaju kroz svoje naravne oči umjesto kroz oči vječnosti. Mladić iz ove priče prestao je odlaziti u crkvu i stao se družiti s pogrešnim ljudima, odlazeći u barove i na kućne zabave. Ogorčen, nije želio imati nikakve veze s Bogom. Čak što više, želio je izbjeći bilo kakav kontakt s Bogom. S ovakvim načinom života nije mogao nastaviti dulje od 2 sedmice, jer njegovo srce bilo duboko osvjedočeno. No usprkos tome odbio je pristupiti Gospodinu gotovo 6 mjeseci. Pa je tada se činilo kao da je nebo mjedeno. Činilo se kao da se prisutnost Božja nigdje nije mogla naći. Minula je gotovo godinu dana. Tijekom nekoliko događaja vidio je da je Bog još uvijek radi u njegovom životu. Pristupio je Bogu, ali sada je to bilo sasvim drugačije, u poniznosti. Kad je vrijeme kušnja završilo, Bog mi je pokazao kako ga nikad nije napustio i kako se obnavljao njegov duhovni hod. Naučio se pouzdavati u Božju milost, a ne u svoju snagu.
Godinu i pol godina kasnije, znači godinu i pol dana kasnije, rekao mi je stvari koje je otkrio o sebi za koje nije niti znao da postoje. Bio sam čovjek bez karaktera i plitak u svim svojim odnosima. Otac me odgajao da izgledam snažno, da budem sam svoj majstor. Ne bih nikad odrastao onako kako je Bog to želio. Zahvalan sam Bogu da me nije ostavio u takvom stanju. No ono što me je najviše žalostilo bilo je hodanje po barovima i piće. Bio sam okrenuo leđa Duhu Svetome, toliko ga volim. Moj odnos s njim nije bio nikad tako sladak kao što je sada. Njegov se život dobrano potresao. Odstranjeno je samopouzdanje. Posjećujući mnoge crkve, mogao sam vidjeti mnoge pastore kako žale za ljudima koji su otišli. Bilo da su bili dio tima ili zajednice. U mnogim je slučajevima te ljude pogodila istina koja se propovijedala i koja je konfrontirala njihov životni stil. Zbog toga bi kritizirali crkvu i napustili je. Pastori koji žele zadržati svaku osobu koja je ušla na vrata njihove crkve, na kraju će biti primorani kompromitirati istinu. Ukoliko propovijate istinu, govorio bih im, uvrijedit ćete ljude, te će oni otići. Ne žalite za njima, već nastavite hraniti i njegovati one koje vam je Bog poslao. Neki vođe izbjegavaju sukob, bojeći se da će izgubiti ljude. Neki posebno okljevaju suočiti s istinom one koji daju velike darove u crkvi ili koji su utjecajni bilo u crkvi, bilo u lokalnoj zajednici. Drugi se pak boje povrijediti osjećaj nekog koje s njima već duže vrijeme, a posljedica je toga da pastori gube danim autoritet od Boga da štite i hrane ovce koje su im povjerene. Samo da je bio Boži čovjek koji nije želio kompromitirati istinu ni za koga, pa čak niti za kralja. Kad je Šaul bio neposlušan Bogu, Bog je rekao Samuelu da ga suoči s time. Pastori koji tuguju i žale za ljudima koji su otišli iz crkve ili koji odbijaju suočiti svoje članove s istinom samo zato jer su prijatelji, doživljavaju to da u njihovom životu presuši ulje pomazanja. Neke službe nestanu dok se druge samo čine živima. I ne znajući, odabrali su svoj odnos s ljudima umjesto svoj odnos s Bogom. Mnogi ne shvaćaju da su Isusa odbacili njegovi najbliži. No on nije tražio prihvaćanje u svojoj obitelji. Nije dopustio da njima vladaju njihove želje. Nije dopustio da njime vladaju njihove želje. On je išao za ispunjenjem očevog plana, odobravali to oni ili ne. Vidio sam mnoge posebno bračne parove koji nisu slijedili Isusa bojeći se da će povrijediti svog bračnog druga ili članove svoje obitelji. Kao rezultat toga dogodio se njihov otpad i to da nikad nisu ostvarili sve mogućnosti svog poziva. Ukoliko kompromitiramo ono što nam je Bog rekao, nastojeći zadovoljiti članove naše obitelji, izgubit ćemo svježe ulje u našim životima i tako spriječiti njihovo oslobođenje. Ivan Krstitelj šalje dvojicu između svojih vjernih učenika da pitaju Isusa, jesi li ti onaj koji ima doći ili da čekamo drugoga? Pogledajmo što Isus odgovara Ivanu. On upravo taj čas ozdravljaše mnoge od bolesti, muka i zlih duhova, te mnoge slijepcima poklanjaše vid. Tada im odgovori, idite i javite Ivanu što ste vidjeli i čuli. Slijepci progledaju, hromi hodaju, gubavi čiste se, gluhi čuju, mrtvi ustaju, siromasima se propovjeda radosna vijest. Blago onomu koji se zbog mene pokoleba.
U engleskom prevodu blago onome tko se ne uvrijedi radi mene. Luka 7.21-23. Bio je to proročki odgovor. Isus navodi Izaju, knjigu koju je Ivan dobro poznavao, odlomci iz Izaje 29.18-35-4-6 i 61.1. Odnose se na sve što su Ivanovi učenici gledali dok su čekali na Isusov odgovor. Oni su bili svjedoci da on jest Mesija, no on tu ne staje, već dodaje: blago onomu tko se ne uvrijedi radi mene. Zapravo je rekao: Ivane, znam da ne razumiješ mnogo toga što se događa s tobom, kao ni moje načine, no nemoj se povrijediti zato što se ne ponašam kako si očekivao. Poticao je Ivana da ne sudi po onome što je Bog činio u prošlosti u njegovom životu i službi. Ivan nije vidio cijelu sliku ili plan koji je Bog imao, kao što niti mi danas ne vidimo cijelu sliku. Isus ga je ohrabrio govoreći: ti si učinio ono što ti je bilo rečeno. Tvoja će nagrada biti velika. Nemoj se pokolebati radi mene. Neke od vas, dok se budete kretali s duhom, ljudi neće razumjeti. Ne dopustite da vas njihovi neugodni komentari odvrate od onoga što u svom srcu znate da je istina. Ne prekidajte tok Duha Svetoga zbog onoga što žele ljudi. Isus je uvrijedio neke ljude jer je slušao svog oca, no nikada nikoga nije uvrijedio zato što je branio svoje pravo. Ili zato da bi branio svoje pravo. Koristite svoju slobodu u Kristu za oslobađanje drugih, a ne za ostvarivanje svojih vlastitih prava. Osoba koja ne može oprostiti zaboravlja veličinu duga koji je Bog njoj oprostio.